Riteve nastavlja sa emitiranjem emisije posvećene civilnom društvu, posebno udrugama koje se bave mladima ili u kojima se ti isti mladi bave sami sa sobom svojim problemima i preokupacijama. Svaka je od tih udruga dio lanca društvenog aktivizma, volonterstva, altruizma, karika u stvaranju boljeg društva. Zato emisiju i nazva smo karika. Poštovani gledatelji, dobar vam dan. Dobrodošli u još jednu emisiju Karike. S nama su danas ovako dosta zanimljivi gosti, brgujski zvončari, e, gospodin Edvard Radan, predsjednik udruge i gospodin Sandro Pecman. Vi ste član pusnog odbora. Dobar dan. Dobro Dobar. nam došli. Evo jedna zanimljiva informacija. Vi ste članovi UNESCO. Je tako? J jesmo. Od kada? 1997. I se ti me nešto promijenilo u radu? ste dobili možda više reklame ili financija Financije. nismo uh -huh. još nikakve dobili <laughs> na, evo na ja bih se volio uključiti malo to. ovako dobili smo tu ajmo reći nematerijalnu kulturnu baštinu koja je poznata u europi i u svijetu ali Mislim da je sve, sve to skupa malo možda nespretno odrađeno, jer smatram da postoji razlika između, između zvončara koji postoje 150 godina ili 100 godina ili 90 godina i zvončara ko, koji postoje 10 godina. Normalno. A, tim ulazkom u UNESCO su svi zvončari stavštine obuhvatjeni. Uh -huh. Tako da mislim da jednostavno nije ista tradicija koja traje 10 godina ili koja traje 110 godina. Mislim da bi trebala i na toj svjetskoj, evropskoj razini postojati razlika između te, te dvije skupine. Evo. Sigurno. Koliko da. vi točno trajete, evo, recite nam? Pa oko 140 godina. Aha. Ono što ono se zna. Ono zna. Se zna. Kako nekada. je to u početku izgledalo? Možete nam reći malo ovako? I šta se promijenilo naravno to pa, godina? Prvo su stari zvončari, znači isto su nosili zvonce i obukli su se ča su imali uh -huh. jer je bila nemaština. Imeli su par rožic na glavi i neke je imile črne brageše, neki uh -huh. bijele, uglavnom nisu bili ko sada, sad smo svi isto obučeni, znači crne čizme, uh -huh. bijele brageše, crvenu traku karirana košulja uh -huh. na kvadre, facol, tura je koža, zvonci, onda imamo baldu i klobuk. Uh -huh. Kada su vam sad klobuki? Klobuki sad ih nemamo jer to se dela za vrijeme pusta. Znači to se od jelvice dela, to je specifično za naš kraj, za naš kraj jer jedino mi imamo Jelica. jelvicu na klobuku koja se šiva. <kuh> I stavljaju se rožice, če nam to dan delaju mama i žene. Uh -huh. I specifični smo po hodu od drugih u Kastavštini. Znači imamo specifičan hod, hod, znači neki to reče da poskakujemo. Imamo živ hod uh -huh. i jednostavno nikega ni zel. Hoće imaju drugi, drugi su svi skoro isti. Da, naš i, je baš energičan onako. Energičan, I odmah se vidi razlika između nas i nekih drugih zvončarskih uh -huh. skupina. Svako ima svoj da, hod, sigurno. to definitivno, i svako ima neku svoju, uh, svoju tradiciju po kojoj nosi i način na koji nosi, ali mislim da mi baš na drukčiji način odskačemo od ostalih uh -huh. zvončarskih skupina. Tako da, ono baš nema nijednih drugih na ovom području koje na isti način nose. Mm -hmm, to je od početka tako od početka, bilo. Od početka, od Evo, donijeli ste nam jednu zanimljivu sliku, pa yes. možete je malo samo prema kameri okrenuti. E, što je na slici i od kada potiče? Na slici su naši pranonoti, a potiče 1921. Mm -hmm. godine. Znači, to je, ja mislim da je jedna od najstarijih slika, to mi je tata dal. To sam ja uvekjel ovako da imamo, ne? I evo, mi smo od njih zeli njihovo najdraže to nam je hod zvonimo kako su oni i da održimo tradiciju uh -huh. jer to nam je setra imamo jesma. sigurno da. recite koliko vas broj sad u udruzi koliko vas ima pa u udruzi znači zvončara nas bude velikih oko 40 sa malima imamo uh -huh. i male zvončare. Uh -huh njih bude oko dvadesetak. I kako oni postaju u zvončari? Moraju biti to e, tradiciji, tradicijski ide ili može da, doći netko ne. sa strane? Znači, zvončar mora biti mama ili tata iz Brgude. Uh -huh. Znači, sa strane ne mora biti niko kod nas zvončar, to stoji u statutu i tako postaje zvončar. Uh -huh. Znači, ima dovoljno mladih, da, mladih snaga. Ima. Ima i, onda... ima i interesa i, i tako da baš... Uh, nije ono da, ih, da im se ne da vide, uh -huh. s koljena na koljeno se jednostavno to prenosi. Jer jednostavno to je valjda u krvi i to se jedva čeka tih, uh -huh. to vreme zapusta pusta da, da se može izvoniti, tako da stvarno. I svako leto nas je sve više, to nas veseli, znači da živimo. Sigurno. Koliko, od koliko godina se može krenuti ti, ti, mići? Nema kad... granice. Nemamo granicu. Znači, ni, ni od koliko, krenu, ni dokoliko. Ve, već je onih ih mama nosi. Obučene od zvončare, čaj ako lijepo vidjeti. Uh -huh. da otroko sjeti. To, je to i buka i... Da se navikne odpočet. Da se navikne čaj zvončare. Aha. Mislim da je bitno još samo to spomenuti da su u drugi, osim Drugjski zvončari, i mačkare. Uh -huh. Tako da ima uz zvončare svakamo i kamo gos, uh, idemo na gostovanje i kamo i kad idemo u svoj krug i sve to uvijek imamo mačkare i to, je, to su većinom uh, žene djevojke i tako od zvončara tako da mislim ima i muških ali većinom su muški u zvončarima oni koji ne mogu zvoniti znaju ići i, ti, i, i ovaj, u mačkare i njih isto ima dosta ono bude ih isto četrdesetak tako da, ono, to bude, znači, udruga je broj jednostotinjak članova otprilike kad bi se svi skupili. I kako konkretno to izgledaju te pripreme, znači, prije nego što počne Pust, kako to funkcionira? Znači, pripreme su najprvo storimo Pusta, <laughs> kada ga obisimo na našu mjesnu zajednicu, staru, to je tradicija već zbavik, Pusta, onda Dignemo našu zastavu koja je iza nas, uh -huh. kod Crikve. I onda zafeštamo i krene pust Antonija, to je na 17.1. Kad je uh -huh. Antonija, onda počinje pust. I onda imamo i sastanke dogovore kad je naš krug gostovanja. Uh -huh. Naprimjer, sad <clears throat> ovu godinu ćemo imati malu smotru u našem kraju jer dobivamo ključ od općine Matulji. Uh -huh. Tako da će biti jako interesantno i bit će veselo. Odlično. Da. Znači to već prvi mjesec možemo najaviti odmah i pozvati naše gledatelje da dođu, da Moli. se uključe, da vide kako to izgleda. Da, smotra je 19. I... Jedan, samo 21. 21. 21. 21. 21. 21. 21. Kod, kod nas na Brgundu. Znači sva sela dolaze kod nas. Dobro. Znači to je dječja. Uh -huh. I to će biti jako lipo za pogledat. Naravno se da će vas lijepo vrijeme posluži da će biti prikladno tak, tako. ovako. I onda je naš krug, To je stara tradicija. Što uh vas -huh. on Znači gremo iz Brgu da krećemo jutro na 8 jutro. Gremo na Zaluke, onda je zaluk na Brešca, na Mučitje. Mu, iz Mučitje idemo Permane, s je Ružitje, uh -huh. na Poljane i onda na Staroj pošti imamo obed. I tamo je naše, kako bi se reklo, nijeni nije zončari to nemaju, to mi časkačemo preko skaline. Uh -huh. Znači to je nešto posebno za vidjeti. Imamo jako veliku publiku. To bude najviše ljudi to tamo. Bude jako to baš, ljudi dojdu samo radi tega, baš pogledate I to bi bilo jako lipo. Da. I to je baš specifično za nas, ono, tako da... Je to stvarno nijedni zvončari to ne, nemaju takav... I to je ono što nas čini da je 40 velikih zvončara, inače bi bilo vjerojatno i 70 i 80, <laughs> ali normalno A, da ne more neki od 70 let preskočiti uh, pet linija. Sigurno. Tako da evo. Pod punu opremu. <laughs> Pod punu opremu, da. <laughs> da. Evo, o toj opremi bih voljela da nam kaže naš gost. Imate još jednog gosta koji će nam sada doći u studio, pa bih ga pozvala. Evo, nama se u studiju pridružio još jedan gost, gospodin Simon Ujčić, zamjenik predsjednika. Dobro Dobre vam večer. Dobro večer. Evo, recite konkretno, vi ste dosta isto dugo već član, od malena, od malih od, nogu. Od mitja, ja. ja. kako je to kod vas izgledalo od početka? <laughs> ha, kako? Na, na početku mi je bilo strah malo. Ali kad su žali biti mačkare ili čada na uh -huh. u kuću, ali sam se žal po, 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 skriti pod stoli ili ča. Aha. Ali pokrije zvrimo je on malo po malo, evo na. Do sad, se Sa navadi čovjek i gre pomalo. malo. Aha. E, su vam teška ta zvona bila? Na početki su. Na početki su, ali pokljev s uh -huh. Dobro, na početki imaš, kako si miđe zvončar, imaš manja, manja zvona i lagri su. Dobro. A sjeća si stariji, imaš... Malo, malo, malo. Malo koliko imaju kila sad ovi? Ovi imaju 7 kila. Aha. I cijeli dan trebate s tim pokajati okolo i zvoniti? Cijeli 20 km, tako, znači naš krug je 20 km. Neki čak to to i To bez zvona je teško sve proći. Tako je. <laughs> neki čak imaju i teže, neki imaju čak neki, i starinske po 12. O čemu o vici razlika? O, o čega je napravljen. O materijalu. Znači u materijalu, o čega je zvonac napravljen. Od čega se obično radi? Evo, recite nam gledateljima našim koji ne znaju. Pa radi se od uh, uh -huh. ili lim, lim deblji, znači ili ovo je mesing. Uh -huh. Ovi su od mesinga, bronca. Stari zvonci su bili bronca, oni su bili po 12-13 kg teški. To su stari zvončari imeli tih je još jako malo. Jako malo ih ne borili. Da. Ostalo. Uh -huh. I normalno, oni se, kad se naprave, se zavežu, špak se za njih ovako se moraju vezati da budu jedan do drugega, uh -huh. da to legne na zvončaru kako treba uh -huh. na kožu, uh -huh. jer ja to treba cijeli dan zvonec. I kako je to vama? Vam Avanje teško? Ne. A? ni. ni. To je, Kad se čovjek navadi, koma čekaš taj dan? Da. Kad čovjek voli... Ne Ja, da, koma se mm -hmm. dan da, da... I onda cela familija i celo selo se taj dan, za taj dan se oživi. Mm -hmm. Evo, ja bih voljela da nam kažete još i ove marame što točno znače i koža i konkretno, evo, znamo svi da zvončari tjeraju zimu, da zovu proljeće. Da. Pa evo, facoli, to su starija tradicija koju mi imamo Vavi crven facol Sa crvenimi resami i narožice Da bude crveni to Neki nakon ove Ja mislim da to tako bi bilo Koža je Znači od ovce Kad se Obradi prije nego se Stavi na zvončaran I ona isto isto tjera zimu i na nju ide crvena roža i na, na red. Uh -huh. Što ona znači, ako je interesantno pa to, dosta? Pa to nam je naš običaj da mi imamo na, na repu crvenu rožicu. Kao jedno obilježje? Ja. Obilježje, da. O, če imamo, ne znam, mi imamo svi, uh -huh. već sam spomenuo, brageše u, u škornje, uh -huh. unutra. Drugi zvončari imaju vani Van. i nose po stole. Uh -huh. A mi imamo baš Viso I visoke škornje. Visoke školnje. To je specifičnost jedna. Specifično, da. Uh -huh. Zastava od kad potječe? I to bih voljela malo znači uh, reći da, da se vidi, da se zna. Od uh, 1999. 1999. znači, da. dobro. I ona uvijek stoji obješena tamo. Uh, Tako, za vrijeme pusta. Za vrijeme pusta se diže na početku, znači uh -huh. za Antonju. I digne se kod crkve Imamo st naš stup, kad se digne zastava do pepelnice visi zastava. Kad idete na karneval, kako to onda izgleda? Evo vi ste svake godine na karnevalu u rijeci, A, to veselo? Na, na, na karnevalu ne. nismo sad bili, zadnjih Aha. dva, tri leta i mislim da nismo Niste bili. Mi ni bili. Ne, ne isto idemo na gostovanja po Evropi. Aha. Kako je vani onda to? Kako funkcionira pa, jak, vani? Jako lipo. I gdje ste sve bili? Evo recite nam malo. Evo. Pa, Evo, Evo pa Sad na leta smo bili u Ptuju. Zadnja dva leta smo bili u Ptuju. Dobro. Baš u zadnju nedilju, a pusti, dan je bilo, prekrasno je bilo. Kako ste prihvaćeni tako kad dođete? Jako lijepo. Da? Jako lijepo smo prihvaćeni. Uh -huh. I počašćeni, pokliji i sve. Uh -huh. Gdje ste još bili? U Tuj, Bisterc, onda smo bili po Hrvatskoj, đakovo dva dana, Čakovec, Čakovec Samobor. Buzet. Buzet. Uh -huh. Evo, kako ti drugi krajevi prihvaćaju ovako jedne običaje? Oni imaju isto svoje običaje. Znači, koliko se oni razlikuju od nas, na primjer? Hm, razlikuju. Po pa nekim vašim dojmovima ovako što ste stekli. Pa nema baš neke razlike što se uh -huh. tiče organizacije to. Možda je mala razlika, ajde. Ali što se tiče svega da, kako nas prihvate, stvarno dobro je. Kolača ima, fešta Kolača ima, ima, muzike. Kolača ima kubasic, kapu, za čaj standardno za da. to vrijeme od zima. Tako je. I ljudi su svi veseli, puno muzike. Uh -huh. Jer u vončare gre, mi imamo i muziku. On je, onda naše maškare po plešu. Dok mi stanemo, kad ne odradimo kolo, onda one lijepo plešu, muzika. I specifični smo po tome što mi zvončari imamo muziku iza nas uh -huh. i onda idu mačkare, a ispred nas je majista, znači čovjek koji nosi uh, maj, maj uh -huh. okitjen isto sa rožicama, hoće imamo mi zvončari na klobuku, uh -huh. znači on ide prvi pa mali zvončari i onda veliki zvončari i Muzika i onda, i onda mačke. Evo da vas pitam sad jedno ozbiljno pitanje. Ovo sad smo bili na zabavi. Koliko je teško pokrit se materijalno? Je li jako teško? teško. Je. Jako teško. Bez sponzori... Imate dovoljno sponzori, ih nađete? Jel? Imamo sponzori, Imamo. E, dosta, uh -huh. jer su nas ljudi prepoznali i bi ben se svima koji nam pomoru, jer vremena su teška. Općina nam, da, isto kao članu općine svima. Ne? I bez sponzora jako teško. Uz to imamo mi našu članarinu. Jedan pogodišnji. Dobro, to je onako više simbolično. Da, više ja, nije po, u da to zovešno Dobro. Uh, imate li nekakvih planova sad za budućnost i dalje kako se možda organizirati po tom pitanju da se ipak prikupi više sredstava evo možemo i ovim putem pozvati neke nove sponzore koji bi možda htjeli sad pred karneval pred uh, pust sudjelovati u, u, u radu udruge pa ja bih samo rekao ki odmore nam pomoći neka, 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 neka nam pomore na račun imamo račun mm -hmm. udruge udruga brulski zvančari mačkare Svaka kuna nam dobro dojde. Dobro dojde, da. jer su troškovi veliki. Aha. E, koliko turisti recimo prepoznaju ih ima u to vrijeme da dođu da vas gledaju, prepoznaju li oni taj dio folklora nekakvog i narodnih običaja? Pa turisti najviše doju naprijed je smotra velika na općinima. Na Onda se je tu i turisti, uh -huh. nešto vidi i jako ih to zanima jer tega nema vani. Uh -huh. Postoji li nekakva mogućnost da se organizirati na taj način, da li od općine ili od nekog, da dolaze baš namjenski vas pogledati kad ste, kad je pust, kad su obilasci? To je teško. To je jedino kad je smotro na matulja, kad je uh -huh. kod općina organizira, da ako bi općina pozvala te turiste i to da pridaju malo viditi to. Dobar, vi ste dio unesco baštine. Mislim, to je, treba naglasiti, ja, to nije mala je. stvar. A, zato idemo mi, na primjer, u Sloveniju, Slovenci dođu kod nas. Aha, dođu i oni znači Ali znači, znači sve ovdje. se to odvija na na kada je smotra na materij. Dobro, i koliko ih dođe otprilike ovako izvana? Dođe ih puno? Pa dođe ti dosta grup, puno, da. Dosta grup prije dođe. Da, bude, sad ne znam točno, ali bude oko, sve skupa nas bude oko 23, 22 grupe, samo znači zvončari. Mm -hmm. Samo zvončari mm -hmm. na maturi što su. E. To, to sve šeka bez... stavština plus gosti. Odlično. Jedan veliki i lijepi događaj. Da. Aha. Da. Možemo onda i ove godine isto tako pozvati naše gledatelje da dođu, da se pridruže i da sudjeluju. Pozvala bih sigurno i sponzore da se uključe još jedan put, jer ovo je ipak znači udruga koja ima unesco zaštitu, što nije mala stvar. Recite nam evo za naše gledatelje još što se tiče vaših maškara, kako one funkcioniraju, šivaju se kostimi, kad se to kreće, može se još netko uključiti recimo sa strane koji bi došao iz okolnih mjesta ili nekakva odjeljena udruga? Pa to, za mačkare nema, nigdje ne, nemamo ovo statuti da Aha. mora biti diskretno izbor da Dobro. Jedna za zončare je vredi pravilno. znači oni mogu, mačkare mogu se moru... drugi. Moru se i druge priključiti. A to su pretežno naše žene i cure. Ja. I, pri, i, I prijateljice su. I to je prijateljice. To. Sigurno. A, koliko se ranije počne šivat? Ja znam da, da sam čula sam već na raznim mjestima da to godinu dana čak unaprijed se pripremaju kostimi. A, a da, Dobro, one će mislim, na početku, prvo pusta počet. Uh -huh. se Kod nas evo, već imaju te sastanke i to već šilica i tako Mi Ispraksirale su se već. Da, ja. I onda se one dogovore i onda se šive i onda su sve jednake budu li... Sve ova pa, istina je... obučena, tako dakle, da. Tako se dogovore, tako je, bude. To su isto velike troškovi koji sigurno. sve one se same se Da, da. se plađaju same se. Mm, evo, svaka čast. Da. Zna se već za ovo leto šta će biti? Zna se, Ne nećemo, smijemo reći. Ne, ne smijemo je ne, ne, Neka nećemo. bude to iznenađenje. Neka bude iznenađenje, sigurno. Ja vam se zahvaljujem što ste nam došli. Htjela bih vas još pitati ako možda imate neku poruku za gledatelje ako nešto, nešto želite reći. Prijedite uh -huh. nas vidjeti na Veliki Brgu, znači mi ću smotru. 11.2. 11.2.2017 i naš krug devetnaestdva isto odlično evo nadam se da će doći gledatelji u što većem broju ja ću se isto svakako pojaviti sa svojima tako da, Dobar, da vam bravo. malo uveličamo, uveličamo cijeli taj događaj Poštovani gledatelji, hvala vam što ste bili s nama. Imali smo danas jednu jako zabavnu emisiju. Nadam se reći da ćete se pridružiti i idući put. htjela bih se zahvaliti još jednom, lijepi pozdrav.